Pa ti si već veliki dečko. Koliko godina imam, pogodite, 4, oblutak me zovu. Toliko novoga svakog dana učim ja, s vama podijeliti to želim. Svijet se sve veći mijenja svaki dan, s mamom i tatom kad odlazim van. Meni odrastanje ponekad teško je, veselo ipak je više. Oblutak me zovu, oblutak. To sam ja. Ma gdje li se skrivaju ta djeca? Vrijeme je za priču. Da vidimo. Što je oblutak danas radio? Današnja priča zove se Oblutkovo skrovište. Sve je počelo kad su mama i tata otputovali na nekoliko dana. Oblutak i Ružica bili su kod bake i djeda. Oblutak, gdje si? Jesi li ovdje? Nigdje ga ne vidim. Možda se skriva. Pogledaj ponovno. Što to imamo? Pomalo sliči oblutku. O, djede! Što radiš unutra? A ja zapeo sam. Kad bih mogao pomaknuti ovu kutiju, dohvatiti ovo, i kad bih sad mogao dohvatiti ovo... Pa što si za Boga radio unutra? Skrivao sam se u skrovištu. Skrivao si se u skrovištu? To me je podsjetilo na nešto. Oblutak se pitao što će mu djed ispričati. Znaš li čuvati tajnu? Znam, djede. Pa, znam gdje postoji tajno skrovište. U dvorištu. Bi li ga htio vidjeti? Siguran sam da je ovo pravo stablo. Pa ako nije na drugoj strani, onda je na ovoj strani. Hajde, pogledaj. I kakvo je? Ovo je najbolje skrovište na svijetu, djede. Hvala, djede. Možeš zadržati bateriju. O, zbilja. Vrijeme za spavanje. Doći ću za trenutak. Oblutak. Ne možeš sa mnom. Bilo je to Oblutkovo tajno skrovište. Nije želio da itko zna za njega. Oblutak, jesi li unutra? Uđi u kuću. Tata će ubrzo doći po tebe. Dakle, ne mogu vjerovati. Što je bilo? Pa, vjerovao ili ne, Oblutak, to je bila moja igračka dok sam bio malen kao ti. A ja sam bio mlad, baš kao sada tvoj otac. Sigurno si je našao u mom skrovištu. No sad je to tvoje skrovište.